Agencija za školovanje i stručno usavršavanje u Mostaru od 1. srpnja radi u novoizgrađenom suvremenom kompleksu koji se prostire na 45.000 četvornih metara. Sada se na jednom mjestu nalazi i uprava agencije, smještajni kapaciteti za oko 300 kadeta, vrhunski opremljene učionice za više od 500 polaznika, te sportska dvorana, streljana, prostorije za treninge, borilačke vještine i slično. Privode se kraju i radovi na vanjskom uređenju prostora. Ovo je jedan regionalni centar koji možemo s ponosom prezentirati svugdje, znači ima sve kapacitete koji su potrebni da se može pružiti jedna najsveobuhvatnija nastava i pružiti svi vidovi kako temeljne, tako i specijalističke obuke. Prije nekoliko dana počela je prva obuka u novom prostoru za 18 kadeta Državne agencije za istrage i zaštitu. Programi traju od 4 mjeseca do godinu dana. Obuka se vrši na savremenoj opremi. Uspjeli smo da realizujemo projekat e-learninga, to jest uveli smo sistem učenja na daljinu. Ovdje dolaze najbolji kandidati. Prema tome vrijedi ono rad, red i disciplina i mislim da pored toga uspjeh ne može da izostane. Ove godine u agenciji je temeljnu policijsku obuku završilo i 99 kadeta granične policije. Iste institucije već godinama apeliraju na nedostatak policijskih kadrova, posebice u svjetlu migracijske krize koja predstavlja gorući problem u našoj zemlji. Ublažavanjem restrikcijskih mjera zbog pandemije koronavirusa bilježi se sve veći broj ilegalnih migracija. Od početka godine policijski službenici granične policije Bosne i Hercegovine spriječili su oko 8.500 osoba od pokušaja ilegalnog prelaska državne granice. Prema našim procjenama, kako bi se pokrile sve kritične točke ilegalnih prelazaka, nedostaje oko 1.100 policijskih službenika. U graničnoj policiji čekaju na odluku Vijeća ministara Bosne i Hercegovine koje odobrava prijem novih policijskih službenika. Uvjeti za njihovu obuku i usavršavanje s novim suvremenim kompleksom u Mostaru sada su podignuti na višu razinu.